Evo, gospođo Doršner, nosite titulu predsjednice Upravnog vijeća Doma za starije osobe Dubrovnik. Ima li dom konačno novog ravnatelja ili ravnateljicu? Dom za starije osobe Dubrovnik proveo je javni natječaj temeljem redovitog isteka mandata sadašnje ravnateljice gospođe Marine Sambrajlo. Mandat ističe 14. veljače 2023. godine. Na današnjoj sjednici Upravnog vijeća smo donijeli odluku o novom ravnatelju koji će stupiti na dužnost 15. veljače. Radi se o gospodinu Ivici Puljiću. Evo, upravo kada govorimo o gospodinu Puljiću, smatrate li da on, s obzirom na svoje dosadašnje iskustvo, funkcije koje je obavljao i na činjenicu da je trenutno u bliskoj suradnji sa županom Dobroslavićem, kompetentan za ovu funkciju, da je sposoban obavljati je onako kako spada? Na natječaj koji smo proveli javili su se 4 kandidata i sva 4 kandidata su ispunila formalno pravne uvjete koji su propisani novim zakonom o socijalnom skrbi i gospodin Puljić također kao i preostali kandidati ispunio je sve uvjete, proveli smo intervju s predloženim kandidatima i donijeli smo odluku za osobu za koju mislimo da je najbolje rješenje za dom. Kako je reagirala aktualna ravnateljica? Je li ona uopće bila prisutna pri proglašenju? Prema poslovniku o radu Upravnog vijeća i radi provedbe natječaja, sadašnja aktualna ravnateljica nije smjela biti prisutna na navedenoj točci. Koji je vaš osobni stav? Mislite li da je ona trebala ostati na čelu? Evo, kada gledate sa svog osobnog stajališta, ipak radite u sličnoj struci, je li ona trebala ostati ili se povući iz te funkcije? Pa evo, kao članica Upravnog vijeća i predsjednica, moj je stav da smo donijeli odluku o najboljem kandidatu. Evo sada kada je cijela ta priča završena, smatrate li da su se sve ove nepravilnosti trebale riješiti dosta ranije ili u konačnici da će one sada biti riješene? Upravno vijeće će i dalje kontinuirano nadzirati rad ravnatelja ove ustanove i želimo u budućnosti izbjeći sve upitne situacije i želimo imati dom u kojem će i dalje kao i do sada biti zadovoljni korisnici i zadovoljni djelatnici. Rad doma se nadzirao i prije. Smatrate li da je zbog svih nepravilnosti gospođa Sambrajlo možda sama trebala odstupiti? Pitam vas sa vašeg stajališta. Ne smatram. Mi smo u ovaj natječaj išli temeljem redovitog isteka mandata sadašnje ravnateljice i raspisali smo redoviti javni natječaj. Evo, jedna od točaka da se maknemo sad od samog proglašenja ravnatelja bila je i financijsko stanje doma. U kakvom je financijskom stanju Dom za starije osobe Dubrovnik? Dom za starije osobe Dubrovnik je stabilan. Naš osnivač ima potpuno razumijevanje za financijsku situaciju na nivou cijele države. Događaju se određena poskupljenja. Dom će se financijski prema tome prilagoditi i naš osnivač nam garantira da ništa ovom domu neće nedostajati, pa tako niti u financijskom smislu. Spominjalo se i rješenje inspekcije. O čemu se tu radi? Dobili smo rješenje inspekcije temeljem inspekcije ministarstva koje je provedeno prije nekoliko tjedana. Rješenje sadržava nekoliko točaka mjera i dali smo zadatak aktualnoj ravnateljici da odmah bez odgode postupi po mjerama u navedenom rješenju. Vjerujete li da će se to uspjeti izrealizirati dok je ona još uvijek na funkciji? Vjerujem da hoće u najkraćem mogućem roku. Što je ono što zapravo gospodin Puljić sada preuzima od nje? Dakle, što je ono sve dobro i ono loše što će ga zapravo dočekati prvog dana? Dom funkcionira stabilno, u domu se nalaze zadovoljni korisnici. Riješili smo poteškoće koje su postojale s djelatnicima oko isplate prekovremenih sati. U upravnom vijeću sudjeluje i predstavnik korisnika i predstavnik radnika. Svi su iznijeli svoja mišljenja. Mi kontinuirano radimo na poboljšanju komunikacije. Dom funkcionira dobro i dom je stabilan i za dom nema nikakvih poteškoća trenutno. Samo kratko, kad smo kod doma, spominjao se lift. To je pitanje i problem koji ovaj dom muči već dulje vrijeme. Danas se on isto spominjao na ovoj sjednici. Je li taj problem riješen i na kraju krajeva je li se nadzire neko rješenje? Što je rekla ravnateljica? Ravnateljica intenzivno radi na rješavanju popravka lifta koji se nalazi u zgradi termoterapije koja je izdvojena poslovna jedinica ovog doma
doma za starije i evo, s liftom imamo određenih poteškoća, lift je trenutno u kvaru, međutim isplatili smo predujam tvrtci koja je zadužena za popravak i čekamo početak radova. Kada bi se on mogao očekivati? Prema ugovoru koji smo potpisali, radovi su trebali već početi, eto, tvrtka nas je zamolila za kratku odgodu, tako da očekujemo početak radova u sljedećim danima. Samo kratko za kraj, spominjali su se i ostali određeni problemi unutar doma, između ostalog i problem sa stjenicama, ali i sa tim velikim poplavama koje naviru upravo u termoterapiji za vrijeme velikih poplava i kiša. Je li to riješeno, taj problem riješen i imali tu pomoći? 2019. godine učinjeni su određeni građevinska unapređenja, tako da zgrada termoterapije je manje izložena poplavama nakon ovako obilnih kiša koje se događaju na dubrovačkom području, pa tako sa zadovoljstvom i srećom moram reći da nakon posljednjih velikih kiša nije bilo poplava u termoterapiji, ali naravno o tome treba misliti i mi mislimo na to. Potrebni su veći građevinski radovi, ali evo za sad nema opasnosti za samu izdvojenu jedinicu termoterapije što se tiče toga. Puno hvala. Hvala vama.